Malcolmova knjiga, Bosna, kratka povijest, ima nekoliko značajnih vrlina i, nažalost, brojne nedostatke. Nedostaci leže, uglavnom, u mračnom području neizrečenog. Naime, Malcolm glasno šuti o činjenicama koje bi podrile središnju tezu knjige, a koje su dovoljno duboko zakopane da bi neinformirani čitatelj, to jest, otprilike 99% opće čitalačke javnosti, moglo prepoznati autorovu pristranost. Ovo je knjiga o bosanskim muslimanima i za bosanske muslimane, pri čemu Hrvati i Srbi nastupaju na sceni samo zato što su neizbježni. Teško je napisati kroniku područja zanemarujući 2/3 njezine populacije ili ih tretirati, kao što to čini Malcolm, kao ustajale nacionalističke mitologije, primjer za to su slogani poput "Prste k sebi od Bosne". Malcolmovo djelo je u tome smislu problematično. Stoga, budući da je ovo knjiga puna praznina i nenapisanih rečenica, ovdje ćemo iznijeti nekoliko povijesnih činjenica, izbjegavajući vruće teme iz posljednjih godina koje su nastupile nakon rata od 1992. do 1995. godine. Koje su kvalitete knjige Bosna, kratka povijest? Pod 1. Izuzetno sažeti i informativni pregled na prijepore oko bosanske crkve, temeljen na revolucionarnim dijelima Johna Fajna o bosanskim kršćanima. Tu je Malcolm briljirao. Pod 2. Razbacano po knjizi, može se pronaći obilje informacija o mnogim varijablama koje određuju društveno stanje u Bosni u određenom trenutku, a to su demografske statistike, promatrački opažaji putnika i slikovite, orientalističke priče o načinima života egzotičnih naroda. Tu je i vrednovanje ključnih historiografskih referenci, a i mnogo više od toga. Pod 3. Ovo djelo je u intelektualnom smislu čavao u lijes za velikosrpski ekspanzionistički projekt, temeljen na potpuno lažno predstavljenoj i iskrivljenoj povijesti Bosne, posebno etničkog sastava srednjovjekovne Bosne, a koji se temelji na prisvajanju velikog dijela višestoljetnog književnog i umjetničko-kulturnog nasljeđa Bosne i Hercegovine, kao i nastojanjima da se bosanske muslimane i Hrvate prikaže kao neku vrstu Srba s gubitkom pamćenja, što je zajedno s utjecajnom prosrpskom propagandom proteklih 200 godina proželo akademsku zajednicu diljem svijeta, i osim toga, proželo je neinformirano zapadno javno mnijenje koje je na temelju srpskih priča steklo krivi dojam o Jugoslaviji i Bosni i Hercegovini kao njezinom središnjem dijelu. Koja su Malcolmova zastranjenja i neuspjesi? Budući da Malcolmova podsvjesna navijačka emocija, po svemu sudeći, želi dovesti do rasta etničke svijesti bosanskih muslimana prema rastu njihove nacionalne svijesti i dalje, prema bilo kakvom obliku državnosti, Malcolm nužno mora isključiti ili zanemariti mnoštvo činjenica koje bi opovrgle njegov multikulturalistički dogmatizam. Dakle, pod 1. Opaženo je da oprezno izbjegava uključivanje karata Bosne koje bi prikazale teritorijalni opseg srednjovjekovne Bosne. To bi bilo posebno pogubno za Malcolmovu središnju tezu, ako bi navedene karte bile prikazane s nizom karata od 10. do 15. stoljeća, usporedno s trenutačnim granicama suverene Bosne i Hercegovine. Čitatelj bez predznanja bio bi izuzetno iznenađen kada bi mu bilo prikazano da je srednjovjekovna Bosna, prije 1379. godine, obuhvaćala negdje između 20 i 40% suvremenog republičkog teritorija i da je više od 50% suvremene takozvane Bosne, a u biti Bosne i Hercegovine, povijesno bilo dio Hrvatske u nekom obliku. Trenutne granice su nasljeđe osmanskih osvajanja i nisu čak ni kulturološki, ni geografski prirodne, proizvod su ravnoteže moći i u biti sporne u funkcionalnom smislu. To ne znači da možemo bezobzirno odbaciti posljednjih 5 stoljeća, ali isto tako pokazuje da je slogan "Prste k sebi od Bosne" samo prazna politička retorika. Koja Bosna? Koje granice? Srećom, u izdanju njegove knjige u Sarajevu na hrvatskom jeziku, uključene su povijesne karte Bosne.
Pod 2. Malcolm je u nekoliko slučajeva napravio tendenciozno kulturno i povijesno zanemarivanje, dakle, opet u tim slučajevima, imamo glasnu tišinu. Pod A. Većina sačuvanih predosmanskih bosanskih književnih dijela, bogato opremljenih rukopisa uglavnom romaničkim stilom, najbolji primjeri su Hvalov zbornik i Hrvojev misal, napisana su na hrvatskom glagoljičkom, kao i na zapadnom ili hrvatsko-bosanskom čiriličnom pismu, a dio su hrvatske kulturne baštine, kao i najstariji spomenici pismenosti na bosanskom tlu, poput Humačke ploče i Grškovićevih fragmenata, primjere možete vidjeti na ovoj mrežnoj stranici. Tako kod Malcolma imamo predosmanski slavenski, u svojoj biti neodređeni identitet Bosne, koji nije ni hrvatski ni srpski, što zapravo nema neko utemeljenje, budući da su u toj kompozitnoj državi uvelike jasno razlučive hrvatske i srpske narodno-kulturne sastavnice, uz mali dio zajedničkih artefakata. Pod B. Autorov prikaz o kulturnom razvoju od 1600. do 1800. je kratkovidan. Nabrojao je gotovo isključivo bosanske muslimanske pisce koji su uglavnom pisali na orientalnim jezicima, a uz to je zanemario bosanske hrvatske franjevačke pisce pišuće na hrvatskom i latinskom jeziku i koji su, u književnoj produkciji, neosporno nadmašili svoje muslimanske suvremenike. Naravno, mjerena europskim standardima najboljeg pisanja tog vremena, recimo Miltona, Defoa, Johnsona, Lessinga, ova su dijela provincijalna i zastarjela. Ali, to je najbolja književnost koja je došla iz Bosne tijekom toga doba. To je ostavljeno po strani, kako bi se podržala autorova implicitna teza, a ona je da su bosanski muslimani oni koji na ovaj ili onaj način kulturno središte ovo područje, što je kratkovidan narativ. Da bi se iznio uravnotežen pogled na predosmanski bosanski identitet, mogli bi se nabrojati razni argumenti sa svih strana. Ipak, veći dio današnje Bosne i Hercegovine pripadao je Hrvatskom kraljevstvu do 11. stoljeća. Hrvatski kralj Tomislav je u 10. stoljeću protjerao Mađare negdje u područje Majevice u istočnoj Bosni, kako pretpostavlja srpski povjesničar Relja Novaković. Prohrvatski argumenti o karakteru srednjovjekovne bosanske države bili bi. Pod 1. Službena titula bosanskog vladara bila je ban, a to je tradicionalna hrvatska titula, potječe možda iz avarskog. Pod 2. Jezik u srednjovjekovnoj Bosni i Humu bio je zapadnoštokavski, zeleni prostor na ovoj karti, jedan od hrvatskih, a ne jedan od srpskih dijalekata. Pod 3. Vjeroispovjedno gledano, većina starobošnjana, od 11. do 15. stoljeća, bili su katolici, a osim toga i svi bosanski vladari su bili katolici. To pokazuje mnoštvo katoličkih samostana i crkava u predosmanskom razdoblju. Pod 4. Dominantno pismo u staroj Bosni bila je bosanska ili hrvatska ili zapadna ćirilica, različita od srpske, a u upotrebi i kod Hrvata u Dubrovniku i u srednjoj Dalmaciji. Pod 5. Jedini kontinuitet s predosmanskom, bosanskom državom koja postojaše prije 500 godina, održali su bosanski Franjevci, koji su također Hrvati u modernom nacionalnom smislu. Što se tiče velikosrpskih argumenata, oni bi bili. Pod 1. U dva ili tri rana izvora, koji pripadaju 9. ili 10. stoljeću, Bosna se spominje kao dio Srbije. Pod 2. Srpska prisutnost očita je u istočnom dijelu Bosne i posebice u Humu, u pravoslavnim hramovima. Pod 3. Prvi bosanski kralj Tvrtko je javno izjavio da je nasljednik srpskog prijestolja preko svoje bake, koja je pripadala srpskoj dinastiji Nemanjića, osim toga, zauzeo je dijelove zapadne Srbije i uveo na dvor srpske pisare, koji su, za neko vrijeme, djelomično promijenili fizionomiju tekstova bosanske kancelarije.
Također, mnogi su bosanski vladari u svojim službenim intitulacijama preuzimali srpsko ime, češće nego hrvatsko. Bosanski autoktonistički, nehrvatski i nesrpski argumenti. Pod 1. Samo je u Bosni i Humu crkva bosanska bila poluslužbena i utjecajna, a nije bila službena ni utjecajna niti u Hrvatskoj ni u Srbiji. Pod 2. Iako se varijante bosanske ćirilice mogu naći u srednjoj Dalmaciji i Dubrovniku, dominantno bosansko pismo nije bila ni glagoljica ni latinica, kao u Hrvatskoj, a ni srpska ćirilica kao u Srbiji. Osim toga, bosanski vladari općenito su sebe nazivali Bošnjanima, a ne Hrvatima ili Srbima. Malcolm je uspio ovu povijesnu državu prikazati kao individualizirano kulturno-političko područje. Također, slijedio je tradicionalnu povijesnu četverostupanjsku klasifikaciju, srednjovjekovno razdoblje, osmansko razdoblje, austro-ugarsko razdoblje i jugoslavensko razdoblje. Ovo je do sada ostalo najbolje dijelo o povijesti ove protusilama prožete zemlje na engleskom, nažalost, budući da su praktički sva druga dijela novinarska i postmodernistička, sterilna propaganda, usmjerena na stvaranje funkcionalne države koja, gotovo 30 godina nakon prestanka rata, ostaje kolonijalni protektorat. A tri naroda u tom protektoratu imaju tri identiteta, tri nacionalnosti, tri književna jezika, kao i tri vizije svoje prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Da zaključimo, autorova pristranost u službi političke agende bosanskih muslimana je očita. Ali to nije vidljivo prosječnom čitatelju kojemu je povijest Bosne zbunjujuća. Malcolm je napravio ključnu pogrešku u prikazivanju povijesti Bosne i Hercegovine, jer je zanemario opomenu Williama Faulknera u jednom od njegovih romana, prošlost nikad nije mrtva. Ona čak nije ni prošlost.